U Banja Luci je održana sjednica predsjedništva SDS-a. Nakon sjednice novinarima se obratio predsjednik stranke Mirko Šarović. Koristim priliku da vas sve pozdravim. Imali smo danas sjednicu predsjedništva Srpske demokratske stranke. Glavna tema, imali smo i neke tekuće tema, glavna tema je bila informacija, odnosno rasprava o izbornim rezultatima Srpske demokratske stranke za opšte izbore na svetu sa 4 nivoa. Rasprava je bila duga i sveobuhvatna, obzirom da imamo konačne rezultate i kao što ste vidjeli, već prvi dan smo ovdje zasjedali i ovo je možda pravi trenutak i prava prilika da saopštimo neke svoje dalje korake. E sada ja ću gledati baš na vas, jeste. Ajde Saša, samo ćeš ti da pomogneš. Ovo, to je to. E, do mene je, oprostite, izvinjavam se. Stav svi nas ovdje na predsjedništvu, i to je zaključak, da su izborni rezultati loši, da je neuspjeh na sva 4 nivoa, da su naše očekivanja bila mnogo veća, ali ja mislim da je to realna procjena i da je ne uljepšavamo na bilo koji način i da je na ovaj način saopštavamo i smatramo da je to važnije nego da nalazimo bilo kakve alibije. Znači, na bilo koji način u ovom trenutku predsjedništvo nije tražilo bilo kakve alibije za loš rezultat, kako za inokosnu poziciju, tako i za ova dva nivoa, ali naš kandidat je bila i Jelena Trivić i ona, naravno, znači njen rezultat je na kraju neuspješan. Kao predsjednik stranke imam najveću odgovornost, to se podrazumijeva, ali članovi predsjedništva su imali identičan stav. Znači, moja definitivna odluka je znači da se podnosi ostavka organima stranke, glavnom odboru i naravno i skupštini. Ali isti stav su imali svi članovi predsjedništva i mi praktično sada do izvjesnog vremena funkcionišemo u tehničkom mandatu. Sjednica glavnog odbora, to mogu da kažem, evo i u ime, prenosim je u ime predsjednika glavnog odbora, je zakazana za sljedeću subotu, što znači za 9, odnosno 10 dana ovdje u Banja Luci. Ovo će biti predmet glavnog odbora, tada će se donijeti i druge odluke. Naš prijedlog je da se odmah raspišu unutarstranački izbori i da se krene u procedure koje slijede uvijek kada se zakaže odluka o unutarstranačkim izborima u Srpskoj demokratskoj stranci na nivoima svim, znači opštinskim, gradskim i za nivo Republike. Smatramo da je ovo očekivana odluka, da je ona svakako i da će naići na razumijevanje i u našoj javnosti i u našoj članstvu i kao čin naše odgovornosti spram rezultata, bez obzira koliko za te rezultate ima i objektivnih nekih okolnosti, ali ja mislim da je odluka svih nas na neki način bezpogovorna i utrošili smo dovoljno vremena i trenutaka da razmotrimo sve aspekte, ali o tim detaljima nema potrebe da vas dalje, da vam dajemo detalje. Mi ćemo ovih narednih nekoliko dana da vršimo odgovarajuće pripreme koje slijede za glavni odbor i to je, rekao bih, uobičajena tema. Znači, sasvim razumno, trezveno smo sagledali ovu situaciju. Ja mislim da Srpska demokratska stranka čak i kada gubi, iz ovog treba da izvuče najviše i da neke stvari u budućnosti budu bolje, da stranka iz poraza izlači ili nauči i donese ovoj stranci ono što je očekivano. Sve druge odluke, rekao bih, će ići nekim svojim tokom. To nije bio posebna
tema današnje sjednice predsjedništva, implementacije izbora, učešća u strukturama i tako dalje i tako dalje. Eto, to je to.